Ožujak je možda muškog roda, ali to je definitivno pravi ženski mjesec. Mjesec u kojem slavimo snagu, senzualnost i onaj pravi ženski duh. A upravo women spirit je ono što Vivijana Lokmer-Šulina pokušava uloviti svojim fotoobjektivom u nizu mini fotosešena koji se tijekom cijelog mjeseca održavaju u opatijskom LaVie fotoateljeu. Danas se nalazim u LaVie fotoateljeu povodom mini fotosešena Women Spirit, sa kojim smo htjeli zapravo snimiti i donijeti duh žene u svim ulogama u kojima ona može biti. Naša žena je romantična, elegantna, izazovna, humoristična, znači žena ima stotine lica, mi smo pokušali prenijeti neke od njih danas na ovim fotosessionima. Naravno, moram spomenuti da je scena izrađena od strane Kristine Čanči iz Lab 9, cvjetnog studija iz Voloskog. S njom surađujemo već nekoliko godina i ona nam uvijek kreira nekakve prekrasne scene i nekakve prekrasne detalje kakav je i ovaj. Imali smo i nakit iz Dell of Pearls and Jewelry, to su originalni ohridski biseri. I eto, naravno, mi u fotoateljeu osim ove osmišljavamo i dalje puno novih akcija. Tu će biti uskršnje fotografiranje za majčin dan i uvijek imamo eto, neke dobre ideje. U LaVie fotoateljeu zatekli smo nekoliko dama koje su poželjele počastiti same sebe jednom lijepom uspomenom. Evo njihovih dojmova. Pošto sam prvi put ovdje, moram reći da uz profesionalnog fotografa jako se osjećam opušteno i cijela atmosfera je baš je lijepo. Evo, ko da sam svaki dan ovdje, a ne prvi put. Bilo mi je predivno i zabavno i sviđa mi se uređenje svega. Drago mi je da sam se profesionalno slikala i da nosim bisere koji mi se sviđaju. Bilo mi je super, kao i uvijek kod tebe. Drago mi je da sam se počastila sa ovakvim profesionalnim fotografiranjem. Cvijeće me oborilo s nogu, zaljubila sam se u ove, valjda su glicinije, iz Lab 9. Cvjetna kulisa, ohridski biser i žensko oko iza fotoobjektiva garancija su odličnih fotografija kakve svaka od nas želi u svom albumu.